I premda su ljudi bili zli u Noinim danima, prije potopa, i bit će zli u vremenu prisutnosti našeg gospodina prije nego vruća vatra nevolje dođe na njih, ipak to nije stvar usporedbe ili sličnosti na koje naš gospodin ukazuje. Jer zloća je obilovala u svakom dobu. Stvar usporedbe je jasno navedena. I može ju se lako vidjeti ako kritički čitamo. Ljudi, osim članova Noine obitelji, bili su u neznanju glede na dolazeće oluje. I nisu vjerovali svjedočanstvu Noe i njegove obitelji. Istoga nisu obratili pažnju. I to je stvar usporedbe. Takva će biti prisutnost Sina čovječijeg. Nitko ovdje neće vjerovati, osim onih od Božje obitelji. Drugi neće obratiti pažnju, sve dok se društvo, kako je sada organizirano, ne počne topiti sa vatrenom vrućinom vremena nevolje koja sada predstoji. To je prikazano riječima, jer kao što su u tim danima prije potopa jeli i pili, ženili se i udavali, dodaje sadili i gradili, sve do dana kad je Noa ušao u arku i nisu obraćali pažnju, takva će biti prisutnost, odnosno parousija, sina čovječijega. Prema tome, u vrijeme prisutnosti sina čovječijega, svijet će nastaviti sa svojim jedenjem, pijenjem, sađanjem, građenjem, i ženitbom, to nije spomenuto kao pogrešno, nego kao pokazatelj njihovog neznanja o njegovoj prisutnosti i o nevolji koja će u to vrijeme prevladavati u svijetu. To je stoga odgovor našeg gospodina na pitanje učenika što će biti znak tvoje prisutnosti ili parousije i svršetka ovog poretka. U osnovi on kaže, neće biti znaka za svjetske mase. Oni neće znati za moju prisutnost i za nove epohalne promjene. Samo će nekolicina znati i oni će biti poučeni od Boga na način koji ovdje nije objašnjen. Prije nego se pojavi bilo koji znak ili pokazatelj kojeg bi svjetovni mogli prepoznati. Lukin izvještaj ovog istog govora, naime Luka 17. poglavlje reci 26. do 29. premda ne istim riječima, u savršenom je skladu. Luka ne koristi riječ parousija, ali izražava upravo tu misao, govoreći i kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane sina čovječjega, u danima njegove prisutnosti. Ne prije njegovih dana, ne nakon njegovih dana, nego u njegovim danima, tijekom njegovih dana. Svijet će jesti, piti, ženiti se, kupovati, prodavati, saditi i graditi. Ovi reci prema tome jasno uče da će naš gospodin biti prisutan na kraju ovog doba, u potpunosti nepoznat svijetu i nevidljiv za njih. Iako više nikada neće biti drugog potopa da uništi zemlju, zapisano je da će vatra Božje ljubomore proždrijeti svu zemlju. Ne doslovnu fizičku zemlju, ni u jednom slučaju, nego postojeći poredak stvari u oba slučaja. U prvom je slučaju to ostvareno potapanjem svih ljudi osim Noine obitelji, u posljednjem spaljivanjem svega osim Božje obitelji u simboličnoj vatri, velikoj nevolji dana gospodinovog. Prva knjiga Mojsijeva, 9. poglavlje, 11. redak i knjiga proroka Sefanije, 3. poglavlje, 8. redak. Vjerna Božja djeca biti će smatrana dostojnima umaći svim tim stvarima koje dolaze na zemlju, ne nužno biti uzeti sa zemlje,
nego će se vjerovatno pokazati otpornima na vatru kao u predodžbenom prikazu trojice Hebreja koji su hodili usred vatrene peći užarene 7 puta, čije haljine čak nisu imale miris vatre, zato što je netko poput Sina Božijeg bio prisutan s njima. Evanđelje po Luki, 21. poglavlje, 36. redak i knjiga proroka Danijela, 3. poglavlje, 19. do 25. redak. Kao sljedeće ćemo zapaziti retke koji uče da će mnogi u crkvi na neko vrijeme biti u neznanju u vezi gospodinove prisutnosti i žetve s kojom završava ovo doba, dok je on u stvarnosti prisutan i djelo žetve napreduje. Završni reci iz Mateja 24. poglavlje od retka 42 pa nadalje su posebno značajni. U retku 37. naš je gospodin pokazao da svijet ne bude znao ništa o parousiji Sina Čovječijega i sada on upozorava one koji se smatraju njegovim učenicima da ako ne budu bdjeli, oni će isto tako biti u tami. Što se tiče njegove parousije, on kaže: bdijte dakle, jer ne znate u koji dan dolazi vaš gospodin. Et homai na grčkom stiže. Kada bi ljudi očekivali lopova u određeno vrijeme, ostali bi budnima, kako ih ne bi iznenadio. Stoga biste vi trebali stalno biti budnima, uvijek spremni i uvijek pratiti na prvi dokaz moje parousije. U odgovoru na vaše pitanje kada će to biti, ja vam samo kažem da bdijete i da budete spremnima i kada ja stignem, kad budem bio prisutan, ja ću prenijeti činjenicu svima koji bdiju i koji su vjerni i oni će jedini imati pravo znati. Svi drugi trebaju i moraju biti u vanjskoj tami i moraju učiti sa i kao svijet kroz nevolju. Tko je onda, misli se u žetvi, vjerni i razboriti rob kojeg je gospodar njegov postavio? Bilješka kaže Sinajski vatikanski manuskript prevode taj redak riječima: učinio upraviteljem nad slugama svojim, da im daje hranu u pravo vrijeme. Sretan je taj rob ako ga gospodar njegov kada dođe, na grčkom erkomaji, kada stigne, nađe da tako radi. Zaista kažem vam, postavit će ga nad svom imovinom svojom. Sva ogromna riznica dragocjene istine bit će otvorena takvim vjernim slugama, dana oruža i opskrbi i hrani cijelo kućanstvo vjere. Međutim, ako srce sluge nije ispravno, on će reći: gospodar moj kasni, odnosno nije stigao, i počet će tući, to jest protiviti se i proturječiti druge robove, one koji se razlikuju od njega, one prema tome koji objavljuju drugačije: moj gospodar ne kasni, nego je došao, prisutan je, te će jesti i piti s pijanicama, odnosno s onima koji su se opili duhom svijeta. Ali gospodar tog roba doći će, grčki heko, stići će, u dan kad to ne očekuje i u čas kad ne sluti, i najstrože će ga kazniti, jer je bio jedan od onih slugu koji su imali prednost posluživati hranu u pravo vrijeme kućanstvu i odrediti mu mjesto među licemjerima. Premda nije licemjer, nego iskreni sluga, on mora, zato što je nevjeran i savladan, imati svoj dio s licemjerima u zbunjenosti i nevolji koje dolaze na Babilon. Ondje će plakati i škrgutati zubima. Kada ovo gore navedeno pažljivo razmotrimo, to jasno uči da će na kraju ovog doba postojati jedna klasa koja će nijekati da je gospodin prisutan, ne negirati da on u neko vrijeme treba doći, nego da je došao, i tući ili oštro se protiviti onim svojim drugovima koji prema tome moraju naučavati suprotno, da je gospodin došao.
Naš je gospodin jasno naveo tko je vjeran i pouzdan roba koji je u zabludi. Vjernog kojeg on nađe da daje pravovremenu hranu, on će uzvisiti i dati mu još potpunije upraviteljstvo nad riznicom istine, što povećava sposobnost da ju daje kućanstvu, dok će nevjeran biti postepeno odvojen i sve više privučen sa simpatijom onima koji su samo puki kršćani ili licemjeri. I zapazi činjenicu da je nevjerni odrezan ili odvojen u vrijeme kojeg nije svjestan, u vrijeme žetve, dok je njegov gospodar zaista prisutan, što je njemu nepoznato, tražeći i sakupljajući svoje dragulje. Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, 30. redak, psalam 55. stih, knjiga proroka Malahije, 3. poglavlje, 17. redak i Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, 31. redak. Želimo posebno naglasiti, jednostavno da pokažemo, da je u odgovoru na pitanje učenika o znakovima njegove druge prisutnosti naš gospodin naučavao da je niti svijet, niti nevjerni sluge neće biti svjesni, sve dok intenzivna vatra nevolje na koncu ne počne. I vjerni će ga očito vidjeti prisutnog samo očima vjere, kroz pisma napisana unaprijed za njihovo učenje, da se shvati kad za to bude vrijeme. Sadašnje istine o svakoj temi dio su njegovih dobara i blaga, novog i starog, koje naš gospodin položio za nas i sada nam to rado daje. Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, 45. do 47. redak. Dok je tako, proročanskim ukazivanjima gospodin napravio dovoljno pripreme da omogući crkvi da prepozna njegovu prisutnost kada bude bilo vrijeme za to, premda ga ne budu vidjeli doslovnim očima, on nas je također pažljivo upozorio i s obzirom na prijevare koje moraju doći. Prijevare koje će izgledati toliko uvjerljivima da zavedu bude li bilo moguće i same izabrane. Međutim, to nije moguće, zato što svi izabrani poklanjaju više nego običnu pažnju upozorenju i studiozno se upoznavaju sa prorečenim ukazivanjima u svezi njegove prisutnosti i čekaju na njihovo ispunjenje. Oni koji drugačije razmišljaju nisu od klase izabranih. Samo će pobjednici vladati s gospodinom. Te prijevare, kao što će biti pokazano u idućem poglavlju, već postoje i zavode mnoge. Ali hvala Bogu, izabrani su upozoreni i unaprijed oboružani i niti će biti zavedeni, niti obeshrabreni. Premda su oblaci i tama posuda oko njih, oni prepoznaju njegovu prisutnost i raduju se što se približava njihovo izbavljenje. Ako vam jedan čovjek kaže evo ovdje je Krist ili tamo, na nekom posebnom mjestu, ne vjerujte. I ako ti kažu evo ga u pustinji, ne idite. Evo ga u tajnim odajama, ne vjerujte. Jer kao što ili poput sjajna svjetlost sunčeva izlaska koja postupno sviče i ispunjava zemlju, takva će biti prisutnost njegova. Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, 23., 26. i 27. redak. Ona će se, kao što je prorečeno, očitovati sa svitanjem svjetla istine. Istine o svemu, kako i vidimo, da se sada tako brzo i slavno razotkriva. Još samo nekoliko godina i sunce pravednosti u potpunosti će granuti sa ozdravljenjem na svojim krilima, da blagoslovi i podigne smrću pogođeni svijet.